Apostoli i njihovi pratioci također su bili tajnom za svijet, jer su ostavili svoje poslovne izglede itd. da propovijedaju oproštenje grijeha kroz smrt prezrenog i raspetog Isusa. Pavao je ostavio svoj visoki položaj i društveni utjecaj kako bi zarađivao za život svojim rukama i propovijedao Krista i nevidljivu krunu za sve vjernike koji će biti njegovi sljedbenici. To je bilo toliko čudno da su mu neki rekli: "Luduješ, Pavle, velika učenost tjera te u ludilo." I sve one koji su poput Pavla slijedili gospodareve stope smatralo se ludima zbog Krista. Međutim, Boži plan nije trebao zauvijek ostati obavijen velom tajne. Svanuće milenijskog dana donosi potpunije svjetlo od Boga ljudima i znanje o Gospodinu ispunit će svu zemlju. Sunce pravednosti koje će izaći s ozdravljenjem na svojim zracima, rastjerujući tamu neznanja, je Krist u milenijskoj slavi, ne samo glava, nego i udovi njegovog tijela, kao što je napisano: "Ako trpimo zajedno s njim, da bismo zajedno s njim bili i proslavljeni. Kada se pokaže Krist naš život, tada ćete se i vi s njim pokazati u slavi. I tada će pravednici poput sunca sijati u kraljevstvu oca svojega." Poslanica Rimljanima, 8. poglavlje, 17. redak. Druga poslanica Timoteju, 2. poglavlje, 11. i 12. redak. Poslanica Kološanima, 3. poglavlje, 4. redak. Evanđelje po Mateju, 13. poglavlje, 43. redak. Sada svima osim onih koji su nanovo začeti s novim umom, usvajajući Kristov um, obećanja kojima mi vjerujemo i nade koje njegujemo, izgledaju vizionarskima i prelijepima da bi bila istinita. U dobu koje dolazi, kada će Bog izliti svoj duh na svako tijelo, kao što ga sada u ovom dobu izljeva na svoje sluge i sluškinje, će svi razumjeti i shvaćati obećanja koja sada shvaća malo stado. I radovat će se poslušnosti i uzvišenju crkve, govoreći: "Radujmo se i veselimo i slavu mu dajmo, jer je došla svadba Janjetova i spremna je žena njegova." Otkrivenje, 19. poglavlje, 7. redak. Oni će se radovati proslavljenju crkve, kroz koju će im tada pritjecati blagoslovi. I dok budu shvaćali da dragocjena i najveličanstvenija obećanja, koja je pomazanik, dakle glava i tijelo, naslijedio, nisu za njih, nego su ispunjena na nama, bit će blagoslovljeni poukama koje će izvlačiti iz primjera crkve. I dok budu trčali za blagoslovima koji će im tada stajati u izgledu, koristit će im primjer crkve i slavit će Boga zbog nje, ali ta spoznaja neće donijeti pohlepu. Jer u novom poretku njihov poziv da postignu ljudsko savršenstvo u potpunosti će ih zadovoljiti i činit će im se mnogo poželjnim od promjene prirode. Tada će tajna biti završena, jer tada će svijet shvatiti da je u Kristu bio Boži duh, a u nama Kristov duh, Bog se očitovao u tijelu, što su oni dotada krivo razumjeli. Tada će shvatiti da mi nismo bili ludi niti budale, nego da smo izabrali bolji dio kada smo trčali za bogatstvom, čašću i krunom njima nevidljivom, ali vječnom. U jednom trenutku vremena Božja tajna bit će svršena tijekom razdoblja oglašavanja sedme simbolične trube. Otkrivenje, 10. poglavlje, 7. redak. To se odnosi na oba smisla u svezi te tajne. Tajna ili skrivene značajke Božjeg plana tada će biti obznanjena i bit će jasno vidljiva. I također, tajna Božja, crkva,
utjelovljenje tog plana. Obje značajke tada će biti završene. Tajna, skriveni plan koja je tražila puni, potpuni broj udova Kristovog tijela biti će završena. Plan će prestati biti tajnom. Zato što tada neće biti daljnjeg razloga za tim. Veličina toliko dugo čuvane tajne i skrivene u obećanjima, praslikama i simbolima i nevjerojatna milost ukazana onima koji su bili pozvani da budu sudionici te tajne, poslanica Efežanima 3. poglavlje 9. redak, sugeriše nam da djelo koje slijedi nakon njenog završetka, zbog kojeg je Jehova 6000 godina držao čovječanstvo u iščekivanju i nadi, mora biti neobično veliko djelo, veličanstveno, dostojno tako velikih priprema. Nevjerojatno je što sve možemo očekivati od blagoslova koji će tada pritjecati svijetu, kada će biti uklonjen veo tajne i kada će silaziti obilni pljuskovi blagoslova. Za time je cjelokupno stvorenje u boli uzdisalo sve do sada, očekujući dovršetak ovog misterija, objavljivanje sinova Božih, obećanog sjemena u kojem će svi biti blagoslovljeni. Poslanica Rimljanima, 8. poglavlje, 19., 21. i 22. redak. Pjesma Prinos u Gospodnji dan. Prinosim ti svaki otkucaj srca jer je tvoj, svaku ljudsku vezu, svaku radost i svaku bolu, svaki čin uma ili mozga, moj blagoslovljeni Bože, svaku nadu i svaki strah, svaki osmijeh i svaku suzu, svaku pjesmu i himnu, laudamus te. Uzmi ih sve, moj blagoslovljeni Gospodine, veži ih sa svojim tajnim užetom, proslavi sebe u meni počašćeni, umnoži ih svojom riječju, ojačaj, blagoslovi, uvećaj, moj Gospodine, savršenom ljubavlju. Ti, prvi i posljednji. 6. poglavlje. Povratak našeg Gospodina, njegova je svrha potpuna obnova. Drugi i predmilenijski osobni dolazak našeg Gospodina, njegova povezanost s prvim dolaskom, odabir crkve i obraćenje svijeta, izbor i Božja nezaslužena dobrota, zatočenici nade, proročko svjedočanstvo glede obnove, povratak našeg Gospodina, očigledna nada crkve i svijeta. I opet vam pošalje Isusa, vašeg Mesiju, jer on mora ostati na nebu do konačne obnove svega što postoji, kao što je već odavna predskazano po prorocima. Djela apostolska 3. poglavlje 20. i 21. redak. Da je naš Gospodin namjeravao da njegovi učenici razumiju da će s određenom namjerom na neki način i u neko vrijeme ponovno doći, nešto je zašto mi pretpostavljamo da priznaju i u što vjeruju svi oni koji donekle poznaju Bibliju. Istina, Isus je rekao: ja sam s vama uvijek, sve do svršetka svijeta, Evanđelje po Mateju 28. poglavlje 20. redak, i po svom duhu i kroz svoju riječ on je stalno bio sa crkvom, vodeći ju, usmjeravajući, tješeći i podržavajući svoje svete, radujući ih usred svih njihovih nevolja. No, iako je crkva bila blagoslovljeno svjesna da Gospodin zna sve njene puteve i njegove stalne brige i ljubavi, ipak je čeznula za njegovim obećanim osobnim povratkom, jer kad je on rekao: i kad odem, ponovno ću doći, Evanđelje po Ivanu 14. poglavlje 3. redak, on je zasigurno mislio na svoj drugi osobni dolazak. Neki misle da se on tu osvrnuo na silazak Svetog Duha na pedesetnicu.
drugi na uništenje Jeruzalema i tako dalje. Ali oni očito previđaju činjenicu da u posljednjoj knjizi Biblije napisanoj nekih 60 godina nakon pedesetnice i 26 godina nakon razorenja Jeruzalema, onaj koji je bio mrtav, a sada je živ, govori o tom događaju kao o nečemu budućem. Evo, dolazim brzo i moja plaća sa mnom. I nadahnuti Ivan odgovara, dođi, gospodine Isuse. Otkrivenje, 22. poglavlje, 12. i 20. redak. Priličanih broj misli da je obraćenje grešnika sastavni dio Kristovog dolaska i da će on tako nastaviti dolaziti sve dok se cijeli svijet ne obrati. Tada će, kažu oni, on u potpunosti doći. Takvi očito zaboravljaju svjedočanstvo Biblije na tu temu, a koja kaže da se može očekivati sasvim obrnuto od onog što oni očekuju. Da će u vrijeme drugog dolaska našeg gospodina svijet biti daleko od toga da je obraćen Bogu. Da će u posljednjim danima nastati teška vremena, jer će ljudi više mariti za užitke nego za Boga. Druga poslanica Timoteju, 3. poglavlje, 1. do 4. redak. Da će zli ljudi i varalice napredovati na gore, varajući i druge i sebe, 13. redak. Oni su zaboravili gospodarevo posebno upozorenje. Pazite da vam onaj dan ne dođe iznenada, kao zamka doći će na sve koji prebivaju po svojoj zemlji. Evanđelje po Luki, 21. poglavlje, 34. i 35. redak. Isto tako, možemo biti sigurni u zasiguranje koje je dato i tužit će za njim sva zemaljska plemena. Otkrivenje, 1. poglavlje, 7. redak. Kada vide da on dolazi, ništa nije rečeno o obraćenju grešnika. Da li svi tuže zbog obraćenja grešnika? Baš suprotno, ako ovaj redak, čim će se mnogi složiti, ukazuje na Kristovu prisutnost na zemlji, on zapravo pokazuje da svi na zemlji neće voljeti njegovo pojavljivanje. Kao što bi sigurno učinili ukoliko bi se svi obratili. Neki očekuju stvarnu prisutnost i dolazak našeg gospodina, ali postavljaju vrijeme događaja u daleku budućnost, tvrdeći da kroz napore crkve u sadašnjim okolnostima svijet mora biti obraćen i tada će započeti milenijsko doba. Oni tvrde da nakon što svijet bude obraćen i soto navezan i spoznaja o gospodinu ispuni svu zemlju i kada se narodi više neće učiti ratu, da će tada završiti sadašnja misija crkve. I da će nakon što ona završi taj veliki i složeni zadatak, gospodin doći, kako bi završio zemaljske stvari, nagrađujući vjernike i osuđujući grešnike.